Dubrovačke knjižnice i Agencija za elektroničke medije u suradnji s UNICEF-om najavljuju druge dane medijske pismenosti, koji će se održati utorak 9. travnja u čitaonici Narodne knjižnice Grad s početkom u 10:30. Tema koju se ove godine želi naglasiti je poštovanje ljudskog dostojanstva u medijima, o kojoj će govoriti profesor Đorđe Obradović s Odjela za komunikologiju Sveučilišta u Dubrovniku skupa sa studentima diplomskog studija medija Magdalenom Zrilić i Lukom Čavarom. Deša Dubrovnik nastavlja svoju tradiciju organiziranja uskrsnih radionica. Termini su različiti, a traju od 9. do 16. travnja. Za svakog pojedinca iznimno je važno znati tko su bili njegovi preci, kako su živjeli i čime su se bavili, kao što je važno i prenijeti te običaje na buduće generacije, ističu iz Deše. Dubrovačko-neretvanska županija i regionalna agencija Dunea i ove godine organiziraju Zlatnu naranču, izbor najboljih primjera ruralnog turizma u našoj županiji. Riječ je o nastavku projekta kojim se želi potaknuti i naglasiti važnost kvalitetnog pristupa u vođenju obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava u službi ruralnog turizma. Sutra na programu Dubrovačke televizije s početkom u 16:10 ne propustite pogledati emisiju o ravnopravnosti Korak naprijed. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet punjestri.